Dragi gledatelji, nalazimo se u prostorijama centra SPES u Mostaru, a sa mnom u društvu je gospođa Tea Pehar koja će nam reći nešto više o ovom centru. Dobar vam dan i dobrodošli u program Naše TV. Dobar dan i pozdrav vašim gledateljima. Evo, za naše gledatelje koji možda ne znaju što je SPES, predstavite nam ga u kratkim crtama. SPES je centar za djecu, mlade i obitelj. Nastao je pod okriljem Caritasa. Sa svojim radom je započeo u dječjem tjednu 1. listopada 2012. godine. SPES osmišljava, provodi, organizira socijalne i edukativne preventivne programe i programe pozitivnog razvoja. Sam, kao što sam rekla, nastaje pod okriljem Caritasa, samim tim svo dugogodišnje iskustvo koje smo stekli kroz različite Caritasove ustanove na neki način smo ukorijenili u rad našega centra. I naš stalni multidisciplinirani tim čine ravnateljica centra, profesorica Mirjana Vlaho, ja kao socijalna radnica, Martina Bošnjak-Radić, psihologinja i koja je ujedno specijalizirala za ranu intervenciju, te Mirjana Brajković-Lozančić, naša psihologinja, ujedno geštalt psihoterapeut i naravno naši volonteri. Rekli ste, radite s djecom, mladima, obiteljima, na koje načine? Pa evo, što se tiče konkretno djece, imamo radionice za djecu koje organiziramo tijekom cijele školske godine i one su podijeljene s obzirom na dob djece. Tako da imamo za najmlađe Šarom stvara, za ove nešto starije koji su tamo krenuli u školu imamo Šareni svijet radionicu, od 8 do 10 godina radionica igrom do sebe i za naše adolescente to sam ja radionica. Što se tiče konkretno rada s mladima, imali smo priliku prošle godine surađivati sa srednjoškolcima, sa prometno, medicinskom i ekonomskom školom gdje su godinu dana dolazili ovdje kod nas i s njima smo obrađivali različite teme koje su njima bile zanimljive. I važno je napomenuti da su se međusobno i oni upoznali i bodrili su jedni druge kad su predstavljali te iste teme u svojim školama. I samim time organizirali smo, odnosno naša pedagoginja Martina Bošnjak-Rajić, ona je pripremala i radionice za roditelje. Naime, radionice organiziramo na način da roditelji pokažu zanimanje za određenu temu, primjerice kako uspostaviti granice kod djece, na koji način, i onda naša pedagoginja pripremi te radionice i evo, u dogovoru sa roditeljima ih organiziramo. Koje bi aktivnosti ovog centra izdvojili kao najvažnije? Pa evo, je stvarno od brojnih aktivnosti kroz 5 godina djelovanja teško je izdvojiti najznačajnije, jer je svaka aktivnost je bila posebna za nas. Evo, možda da istaknem suradnja sa rukometašima Bosne i Hercegovine koji na način da su naša djeca prepoznala njihovu kampanju koja pod nazivom Cool je biti dobar drug. Prepoznali smo, evo, snimili su koji simpatični video i nekako rukometači su im se odlučili odužiti i došli su ovdje i djeca su stvarno pozitivno reagirala. Evo, budući da smo financijski dosta ograničeni, pisali smo određene projekte, aplicirali smo, jer nekako koncept našeg rada je usmjeren na prevenciju, pa je Federalno ministarstvo obrazovanja prepoznalo to isto kao pod nazivom edukacija i prevencija, pa smo izdali 3 priručnika koja možete evo ovdje vidjeti. Odnosi koji štite, život na društvenim mrežama i tko sam ja, u suradnji sa Ines Perić, koja je asistentica na Filozofskom fakultetu, socijalnom radnicom Anitom Begić, te Mirjanom Brajković-Lozančić, psihologom i geštalt psihoterapeutom. Evo, nešto manje poznat priručnik koji je nastao u ovoj godini je Ljubav bez modrica, odnosno Ljubav bez granica, koji je napisala naša ravnateljica Mirjana Vlaho, koji je nastao kao proizvod dugogodišnjeg rada u prihvatilištu za djecu i za žene i djecu Mirjam. Važno je spomenuti, evo, i kako radite sa studentima, dajete im priliku za praktičan rad. Pa jeste, znači važno je istaknuti da sve moguće aktivnosti u SPES-u provode volonteri. Znači SPES ne bi mogao funkcionirati bez volontera i stvarno to radi se o mladim ljudima koji su većinom završnih godina humanističke studija, koji su željni učiti, motivirani su jako i mi se na taj način pokušavamo odužiti da im pripremamo supervizijske susrete sa
našom psihologinjom. Pokušavamo na taj način da svu teoriju koju nauče praktično sprovedu i da rade na sebi. Također, što se tiče konkretnog rada s djecom, tu imamo naše susrete sa pedagoginjom Martinom, koja i ako uoči određene poteškoće kod djece koje ne znaju kako će reagirati, ona ih konkretno daje odgovore na ta pitanja. Evo, vi ujedno radite i na projektu osnaživanje žena BiH. Što to znači? Kad je taj projekt pokrenut? Evo, nešto više. Pa, projekt osnaživanja žena u Bosni i Hercegovini, ja sam koordinatorica za Caritas Mostar. Započeo sa svojim djelovanjem u siječnju prošle godine. Nastao je u suradnji sa Ministarstvom inozemnih poslova Slovenije i Caritasom Slovenije, tako da ovaj projekt u našoj državi provode tri grada, to je Sarajevo, Banja Luka i Mostar. Projekt se odnosi na ekonomsko i socijalno osnaživanje ranjivih skupina žena u Bosni i Hercegovini, pa im na neki način pokušavamo osnažiti kroz radionice koje provodimo dva puta mjesečno. Kombiniramo, to nam se pokazalo kao najbolja praksa, jednom edukativnu, jednom kreativnu radionicu gdje žene mogu primjerice edukativne radionice mogu dosta naučiti o sebi, osnažiti se. Primjerice, obrađujemo teme kao što su prava žena, strah od javnog nastupa, kako se nositi sa stresom i slično. Dok što se tiče kreativnih radionica, tu pokušavamo naučiti različitim kreativnim tehnikama. Važno je naglasiti da sve teme radionica su većinom donešene u suglasju zajedno sa našim sudionicama. Znači, svakoj radionici ih pitamo što želite da vam pripremimo i slično, i nekako uglavnom to je sve u dogovoru sa njima. Ovo je ujedno prilika da najavimo iduću radionicu pod nazivom Jednu šalicu sreće molim. Jeste, to je kreativna radionica koja će se održati 7.3.2018. godine u 16.30 u prostorijama Centra za djecu, mlade i obitelji. Evo, budući da je stvarno velika zainteresiranost za našim radionicama iz susjednih gradova, ova radionica nažalost već popunjena, ali evo, ukoliko neko ima želju, sad nas gleda i pokažem se želja da prisustuje našim radionicama, da se druži s nama, može pratiti najave naših radionica na službenoj stranici, na službenoj Facebook stranici SPES-a, službenoj Facebook stranici našeg projekta osnaživanje žena u Bosni i Hercegovini, i evo, putem maila nam se prijaviti da se zajedno družimo. I popijete šalicu čaja, pretpostavljam. Naravno, pogotovo da nas ugrije ovim hladnim zimskim danima. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama.